predstavljam, kaže, imaću ja jednog dana svoga blika, pratim sve Koride. I jutro spališ rečko, sve te ovdje iz kraja iz Stavskog mosta, ko pravio blika, pozdravljam, kaže, nazvam, pozdravljam sve, lijepo. A posle ovog para ćemo ići sa Bihrana Budašima od Dade Kurtajljevića. I Bike po imenu Brzi. Dobro, ovo je drugi klub. Dobar, dobar. Ide, ide. Zvonko Putalj. Bijeli BMW vlasnik je tamo onaj pravo, je tako prijatelj, smijeta na kapi. Bijeli BMW, ako vidimo vlasnik njegov ko je tamo na kapi, evo došao čovjek smijeta, ne može zvulati, je tako? Ova mogla otići na malo duži. Ova mogla otići malo duži. Ljubas Mark šalje sliku. Šalje sliku ovdje. Ljubil. Thank you.
Vidite ga kakva je slika tamo. Markane, kakva je slika? Ok, uživa, evo da Markane, hvala na informaciji. Jel ozdravio? Jel si ozdravio? Ali hvala Bogu da ozdraviš do kraja. Putalj je Zvonko, polako, lagano to dodiri. Hoće li biti bolje, hoće li biti jače, kako borba ide. Svi više u minuti, minuto. Ikeljić je sa svojim Putaljem i Zvonko ode, Humića, si. Ide, Korida, Ratanka, Čuvije, u Putanju.